Jedan od najvećih razloga zašto mi se Njemačka sviđa je njihova predobra socijalna politika, pogotovo prema obiteljima. Baš zbog toga ću vam objasniti šta je Elterngeld u Njemačkoj. Uz Mutterschaft, Kindergeld, Elternzeit, njemačka državna ima tako isto i Kinderzuschlag i ima isto tako i ovaj famozni Elterngeld. I sad ću vam objasniti koju opciju za Elterngeld trebate izabrati, šta je to zapravo Elterngeld i možda par ideja kako bi mogli iskoristiti te novce koje dobijete od države za budućnost vašeg djeteta. Krenimo redom. Elterngeld u Njemačkoj, to vam je zapravo naknada koju svaki roditelj u Njemačkoj dobija za odgoj svoga djeteta i on vam se računa otprilike 12 do 24 mjeseca. Zašto 12 do 24 mjeseca? Zato što vam ovisi koju ćete vrstu Eltergelda izabrati, to ću vam objasniti poslije, tako da ostanite u videu. A naknade su otprilike od 300 do 1800 eura. Naravno tih 300 do 1800 eura znači da to ovisi o vašim primanjima. Dakle, ako ste nezaposleni, dobivat ćete sigurno 300 eura. A ako ste zaposleni, računa vam se od 65 do 67% neto plaće. Ako kojim slučajem primite više od 410 eura Elterngelda mjesečno za dijete, tada ste dužni napraviti prijavu poreza. Srećom, na mojoj stranici postoje ljudi koji rade prijavu poreza na našem jeziku, tako da dolje u opisu možete pogledati tekst o prijavi poreza i nemojte slučajno to zaboraviti jer možete dobiti kaznu. Što se tiče primanja Elterngelda, Elterngeld dobijate u trenutku kad se vaše dijete rodi. Ali budući da za Elterngeld trebate predati rodni list djeteta, ne možete to prijaviti prije nego što se dijete rodi i prije nego što dobije rodni list. I dobra stvar je što možete 3 mjeseca unatrag, znači ako ste zakasnili prva 3 mjeseca, možete 3 mjeseca unatrag zatražiti Elterngeld, tako da se nemate šta bojati. Znači računava se kalendarski. Ako se kojim slučajem dijete rodilo 25.9.2022. Prvi mjesec vam se računao 25.9.2022. do 24.10.2022. Sigurno vas zanima ko može primati Elterngeld u Njemačkoj. A tu imate par faktora koje morate ispuniti. Znači, pod broj 1, živite u Njemačkoj kao državljanin EU ili imate privremenu boravišnu dozvolu ili naravno stalnu boravišnu dozvolu ako ste duže od par godina u Njemačkoj. Znači, tada imate pravo primati Elterngeld. Bitno je isto tako da dijete za koje Elterngeld primate živi sa vama u kućanstvu i da prilikom Elterngelda ili ne radite ili radite manje od 30 sati tjedno. Znači, uzmete sebi Teilzeit opciju i primate Elterngeld. Elterngeld isto tako možete primiti za vaše biološko dijete, za biološko dijete vašeg partnera, na primjer nekoga s kim ste u nevjenčanom braku, i za vaše usvojeno dijete, iako je još uvijek proces usvajanja u tijeku. Postoje opcije gdje Elterngeld možete zatražiti za vaše unuče, praunuče, nećaka, rođaka, ali to su sad već uvjeti koji su jako komplicirani i to bi vam bilo najbolje da se javite zapravo vašem uredu za obitelj, da vidite te detalje, jer ja vam to nažalost ne mogu objasniti, ne radim tamo. Isto tako Elterngeld je novac koji dobijate neovisno o tome jeste li u radnom odnosu. Znači, bitno je da ste zaposleni manje od 30 sati, da ste nezaposleni, ako radiš na terenu, a imaš njemački ugovor. Znači, poanta je samo da ako već radite i nastavite raditi prilikom primanja Elterngelda, da morate raditi manje od 30 sati tjedno. I ne bojte se, ako živite sa roditeljima ili ako vam roditelji dolaze pomoć prvi godinu i dvije, neće vas Njemačka sad zbog toga napasti i reći vratite nam novce, mi vam dajemo za Elterngelda, nek se drugi brine o vašem djetetu. Znači to uopće nije bitno. Na kraju krajeva lijepo je kad imate vašu obitelj, vaše roditelje tu da vam pomognu u prvih par mjeseci. Elterngeld možete primati najmanje 2 mjeseca, a najviše 24 mjeseca. To vam svakako ovisi ko uzima taj dio Elterngelda i za koju se opciju Elterngelda zapravo odlučite. Imate Basis Elterngeld, Elterngeld Plus i Partnerschaft Bonus. To su ovako na prvu ruku malo komplicirani izrazi, ali ja ću vam sve to lagano objasniti tako da vam bude lakše i da znate koja je opcija za vas najbolje. A prije nego što vam objasnim, moram objasniti kako taj Elterngeld funkcionira. Znači, možete ga primiti i vi i vaš bračni partner. Ako isto vrijeme primate i vi i vaš bračni partner, onda će vam se jedan mjesec računati kao 2 mjeseca. Znači, u 12 mjeseci ćete potrošiti 24 mjeseca ako odaberete Elterngeld Plus, ili ako odaberete ovaj Basis Elterngeld u 6 mjeseci ćete ga skroz potrošiti, zato što ste oboje uzeli taj Elterngeld. Dobra stvar sa Elterngeldom je da oba partnera u isto vrijeme mogu uzeti Elterngeld. Ajmo reći da oboje radite na manje od 30 sati i želite uzeti taj Elterngeld,
A to možete napraviti kada uzmete Basis Alterngeld, znači koji je maksimalno 12 mjeseci ili 14, postoje sada neke iznimke, to ću vam objasniti. Ali tada tih 12 mjeseci se potroši u roku 6 mjeseci, znači ako oba roditelja uzmu Alterngeld, onda se računa 1 mjesec za 2 mjeseca. Sad ću vam objasniti ovaj Basis Alterngeld. Basis Alterngeld nam vrijedi minimalno 2 mjeseca i sve do 12 mjeseci. U određenim slučajevima možete uzeti partner morate, to ću vam objasniti malo kasnije, a sada vam objasnim taj Basis Alterngeld. Znači Basis Alterngeld najčešće uzimaju osobe koje su nezaposlene, koje znaju da neće raditi godinu dana nakon što su dobile dijete. Znači taj Basis Alterngeld možete dobiti samo u prvih 14 mjeseci od rođenja djeteta. Znači od dana kad se dijete rodilo, 14 mjeseci naprijed možete dobiti taj Basis Alterngeld. To isto tako znači da ako ste 3 mjeseca zakasnili, 3 mjeseca unazad možete novac dobiti. A ovaj partner morate koji sam pričao gdje nećete dobijati Alterngeld 12 mjeseci nego 14 mjeseci, to može se dobiti isključivo ako jedan od supružnika 2 mjeseca je primao plaću manju od prosječne. I onda jednostavno povećate to na 14 mjeseci umjesto 12. Idemo sada na ovaj drugi, Alterngeld Plus. Alterngeld Plus, on je posebno koristan za roditelje koji žele raditi na nepuno radno vrijeme nakon rođenja djeteta i on se može produžiti na 24 mjeseca. Tada nećete primati između 300 i 1800 eura, nego između 150 i 900 eura. Znači dobijate isti novac, ali za duplo veći period. A sad kako je ovaj Alterngeld Plus malo kompliciran, otićemo na ploču da vam pojasnim kako to funkcionira. Ajmo reći da je Admira odlučila da će nakon rođenja djeteta raditi na nepuno radno vrijeme. I njena normalna neto primanja bila su oko 1800 eura mjesečno i na 65% novca to bi bilo 1180 eura mjesečno. Ali Admira se odlučila da će raditi na nepuno radno vrijeme i da će dobivati samo 800 eura mjesečno neto. Šta vam je razlika od 1800 minus 800, to je razlika od 1000 eura, tako da uz ovih 800 eura neto će dobivati još 65% od 1000 eura, što znači 650 eura. Ako se odluči za Basis Alterngeld, tu će dobivati 12 mjeseci taj Basis Alterngeld i to je 12 mjeseci puta 650 eura, to je 7800 eura. I ako će raditi 24 mjeseca na nepuno radno vrijeme, to će biti još 800 eura neto, ispašće 19.200 eura. I sveukupna primanja od 2 godine od Admire će biti 27.000 eura. Ali ako se Admira odluči uzeti Alterngeld Plus, tada će dobiti nešto više novca, pogledajte kako. Dakle, kad se Admira odluči za Alterngeld Plus, on se računa kao pola Alterngeld-a kojeg bi primala sa svoje plaće na puno radno vrijeme. Znači, sa svoje pune plaće bi dobivala 1170 eura, podijeljeno sa 2, bit će 585 eura. I taj Alterngeld Plus će primati 24 mjeseca, što je 14.040 eura, i primanje od nepunog radnog vremena 24 mjeseca s 800 eura, znači 19.200 eura. Što znači da su sveukupna primanja od 2 godine za Admiru u opciji Alterngeld Plusa 33.240 eura. To znači da je Admira odabirom druge opcije imala 6.240 eura više. Znači, velika razlika. I sada se uvatimo još i Partnership bonusa. Partnership bonus je bonus mjeseci koje svaka osoba može dobiti, znači svaki partner može dobiti ako uzastopno 4 mjeseca radi po 25 do 30 sati mjesečno. Na ovaj bonus se možete prijaviti i ako ste samohrani roditelji i ako ste razvojeni. Sad svakog zanima koliko ćemo mi Alterngeld dobiti u Njemačkoj. Pa gledajte, postoji puno uvjeta što se tiče visine primanja Alterngeld. Prvo je, hoćete se izabrati Basis Alterngeld ili Alterngeld Plus. Druga su svakako vrsta primanja koja ste primali prije rođenja djeteta. Treće je, jel se želite odlučiti raditi na pola radnog vremena kad se dijete rodi. Isto tako bitno vam je primate li još neke državne dodatke, jeste li dobili blizance, imate li još više djece. Tu postoji puno stvari koje mogu utjecati na dobivanje Alterngeld-a, ali mislim u Njemačkoj smo, ovo je birokratska država i jednostavno tu ima baš stvarno puno tih birokratskih caka, ali svakako ćete dobiti dosta novca i zato i govorim, baš mi se sviđa Njemačka zbog ovog socijalnog ustroja, pogotovo za mlade obitelji, ovaj Alterngeld je super opcija. Sad svakog zanima kako preda zahtjev za Alterngeld. Ja sam to nedavno radio svome rođaku koji me zamolio da mu pomognem i moram priznati da u životu nisam ispunjavao veći formular. Iako sam ja to ispunjavao za ovaj Basis Alterngeld od 300 eura, znači nije trebalo toliko nešto puno papirologije.
ja sam se iskreno ubio od posla. Poslije toga čitam na ovim njemačkim blogovima da je zapravo Elterngeld formular najteži formular u Njemačkoj. I onda sam shvatio, aj dobro, nisam glup, nego jednostavno to je stvarno najteži formular. I taj formular vam se ispunjava, znači možete ga osobno ispuniti ili možete zatražiti pomoć u regionalnom uredu ako možete sa njima komunicirati na njemački, mislim da će vam svako uskočiti u pomoć. Na mojoj stranici sam stavio, znači u ovome tekstu Elterngeldu stavio sam link da pronađete svoj regionalni ured za obitelj, tako da ne morate pretraživati puno po internetu, nego jednostavno kliknite dolje na tekst Elterngeldu u Njemačkoj na stranici Projekt Njemačka i tu imate link točno za regionalne urede. Nemojte zaboraviti kao što sam rekao, znači bitan vam je djetetov rodni list, znači prije nego što dobijete rodni list ne možete zatražiti Elterngeld. Ima ljudi što čekaju po mjesec dana rodni list od djeteta, ali rekao sam vam, znači 3 mjeseca imate pravo unazad zatražiti Elterngeld, tako da nemojte se ničega bojati. Isto tako bitna vam je osobna karta ili putovnica i potvrda o plaći. Možete napraviti izvadak iz banke ili možete jednostavno ugovor o radu, pa na ugovor o radu da pokažete koliko plaću dobijate. I sad, ako ste sve napravili kako Bog zapovida, unutar 4 tjedna će vam se javiti i reći da je sve u redu i možete primati Elterngeld. Ali, dosta sam čuo da ljudi ne ispune kako treba, ali im se oni jave i kažu što treba prepraviti, tako da ta komunikacija ide brzo i svi na kraju dođu do tog Elterngelda. Znači nisam još čuo da neko nije uspio taj Elterngeld ispuniti. Sad ima ljudi što pitaju trebaju li uzeti Elternzeit kada dobivaju Elterngeld. Za ove koji ne znaju šta je Elternzeit, Elternzeit je ono slobodno vrijeme od posla koje možete zatražiti od vašeg poslodavca. Ne morate uzimati Elternzeit, ali ako ga ne uzmete i nastavite raditi, morate raditi manje od 30 sati tjedno. Isto tako sam vam na stranici, kao što sam rekao, ostavio službeni PDF koji morate ispuniti, tako da ne morate se puno sad tu zezati, pretraživati, sve imate na mojoj stranici kao i za svaku temu, tako i za temu Elterngelda u Njemačkoj. I moji pretplatnici sigurno već znaju, a kao i ovi što su lajkali prijašnje videe, ja uvijek razmišljam o tome šta ljudi da napravi sa novcem koji u Njemačkoj dobiju, budući da dobijamo puno više novca i zarađujemo puno više novca nego što smo imali u našim državama. I onda kad se dotaknemo djece, imamo Kindergeld, primamo Elterngeld, djevojke i žene primaju Mutterschaftsgeld. Znači ima tu dosta tih primanja koja dobijate za vašu djecu. Onda se razmišljate šta će vaša djeca kad završe školu. Svi bi voljeli našem djetetu pokloniti ili auto ili dati mu mogućnost, na primjer, da studira negdje. Ili mu možda pripremiti novac ako želi otvoriti nešto za sebe, znači ako želi postati poduzetnik. Svakako opcije su velike, a 18 godina je dug period u kojem možete razmišljati o štednji za djecu. I sada ne kompliciram stvar, imate opciju štednje za djecu koje vi od rođenja djeteta do 18. godine ulažete po 100 eura. I na ovu štednju koju sada spominjem imate renditu od 6%. Što znači da uz tu renditu u periodu od 18 godina imate 38.000 eura ušteđeno za vaše dijete kad napuni 18. rođendan. Zamislite vi koji bi to super bio poklon da vi možete omogućiti 38.000 eura djetetu za 18. rođendan u Njemačkoj. I sad sigurno vi računate kako je to moguće. Pa ovako, 18 godina puta 100 eura, 21.600 eura je ono što ste vi uplatili, a 16.500 dobijete od te rendite od 6%. To su vam kao jedna vrsta tih privatnih štednja, možete ulagati ili u mirovine ili u štednju za djecu. Ja sam našao jedno odlično rješenje u kojem vi ste zapravo fleksibilni, ne morate se potpisati ugovor da ste svaki mjesec uplaćivati 100 eura. Možete napraviti fleksibilno, na primjer, neki mjesec ako ste nezaposleni možete spustiti ili ako na primjer dobijete više novca možete povećati, ali poanta priče je da je ova usluga zapravo vrhunska, pogotovo za roditelje. Ja bi iskreno isto volio da sam ima 307.000 eura sa 18 godina, ali nažalost nisam. I baš zbog toga sam na stranici isto tako dolje na linku Elterngeldu Njemačkoj vam da mogućnost da vas kontaktira naš čovjek sa najboljom vrstom štednje na našem jeziku. Sve možete preko Whatsappa ili preko telefonskog poziva obaviti. Obrazac se ispuni doslovno u roku 15 sekundi i već tada možete razmišljati želite li investirati, a svakako vam preporučam da investirate u vašu djecu, želite li investirati u vašu djecu i koliko mjesečno želite ostaviti. A zamislite još, na primjer, kad bi umjesto 100 odvojili 200 eura, ali govorimo o nekih 100 zato što 100 eura neće niko primijetiti, samo eto govorim koje su vam sve mogućnosti.
I kao što znate, na mom YouTube kanalu stvarno ima puno ovakvih tema, zanimljivih, tako da slobodno pogledajte šta vas zanima.